Pa reakcije su kao i kod svih vas, vjerojatno. Dakle, tužni smo, čudno da nam se to stalno jedno te isto događa, evo, ono u Turskoj, pa ono u Portugalu, protiv Portugala u Francuskoj, pa sad ovo, dakle, imali smo u prošlim prvenstvima i dosta sreće, na svjetskim prvenstvima, očigledno na europskim prvenstvima imamo puno nesreće, tako nas u ciklusi prati. Žao nam. Evo, hvala lijepo.